Poštovani gledatelji, dobrodošli u prvo ovogodišnje izdanje emisije Dalmacijo moga oka. Nastavljamo sa zanimljivim kulturno-povijesnim pričama. Ovoga puta onima iz božićnog razdoblja. Ostanite s nama. Došao je kraj još jednom božićnom razdoblju, božićnoj čaroliji, a kroz novu godinu i nove izazove idemo s mislima koje smo čuli s oltara na svečanom euharistijskom slavlju u splitskoj prvostolnici Svetog Dujma. Neka Krist Gospodin uđe u naš život, da sve naše, nerijetko oskudne i uske prostore srca i doma, proširi i obogati svojom toplinom i radošću što imamo jedni druge, rekao je splitsko-makarski nadbiskup i metropolit monsignor Marin Barišić. Božićno vrijeme, vrijeme ljubavi, pomirenja, oprosta, solidarnosti i općeg dobra, kazao je to splitsko-makarski nadbiskup i metropolit Marin Barišić na svečanoj božićnoj emisiji u splitskoj prvostolnici Svetoga Dujma, te na svojom propovjedi i poticajnim riječima pripremio za nepredvidivu 2022. godinu. Jer kako se pripremiti, kako biti spreman za sve ono što nam dolazi u susret? Je li vjera dovoljna? Je li pogled prema gore dovoljan? Je li jedno hvala isto tako dovoljno? Možda ipak ne. Korisno je, ali ipak najkorisnije živjeti ono za što se molimo i želimo svakog dana. Nebeski Otac progovara nam u malom, nemoćnom djetetu. Bog se toliko ponizio i blizak postao, sišao je u našu povijest, u naš život, ušao u našu kožu, nama u svemu jednak osim u grijehu, istaknuo je monsignor Barišić. I evo vam znaka, beli anđeo pastirima, novorođenče gdje leži u jaslama. Koji je znak ova kiša danas na Božić? Ili ona znak našeg načina očekivanja priprave gostoprimstva Gospodinova? Ne vjerujem. Ma ja bi je radije vidio da je ovo znak ono što kaže psalam. O Bože moj, gorljivo tebe tražim, tebe žeđa duša moja, tebe želi tijelo moje, kao zemlja suha bezvodna. Evo negdje vidimo sebe, svoj život, ovu našu stvarnost, društvo i svijet, kao zemlju suhu, bezvodnu, koja treba ove nebeske rose. Više puta i na više načina Bog nekoć govoraše ocima po prorocima. Konačno u ove dane progovori nama u Sinu. Draga braćo i sestre, Bog, stvoritelj neba i zemlje, čovjeka i kozmosa, svega vidljivog i nevidljivoga, svoju ljubav očituje u svemu stvorenom. Izraz njegove ljubavi je i nadahnuta proročka riječ koju Otac upućuje nama, svojoj djeci, u Svetom pismu, o čemu nam govori i poslanica Hebrejima. Jahve, onaj koji jest, Bog milosrdan i milostiv, spor na sržbu, bogat ljubavlju i vjernošću, po svojoj riječi, iz preobilja svoje ljubavi, oslovljava ljude kao prijatelje, te s njima druguje da ih pozove i primi u zajedništvo sa sobom. U svojoj ljubavi ne zaustavlja se na stvaranju, već nam upućuje i svoju riječ. Čudesna Božja ljubav još više iznenađuje. Konačno, u ove dane, na Božić, progovori nama u Sinu. Vječna Božja riječ, Logos, utjelovio se, postao ono što ljubi, Bog čovjekom posta. Nebeski Otac progovara nam u Sinu ljudskim jezikom, u znaku novorođenčeta u malom nemoćnom djetetu, koje leži povijeno u jaslama. Bog se toliko ponizio i blizak postao, sišao je u našu povijest, u naš život,
ušao u našu kožu, nama u svemu jednak, osim u grijehu. Božja nas ljubav oslobađa od straha i poziva da joj se približimo i otvorimo u svojoj ljubavi. U čudesno otajstvo Božje ljubavi, rasvijetljen svjetlom vjere, uvodi nas apostol Ivan na početku svoga evanđelja, kako smo čuli. Riječ Božja koja bijaše u Bogu, koja bijaše Bog, po kojoj sve postade, čovjekom posta i nastani se među nama, k svojima dođe. Među nama podiže dom i svoj prostor, opremi namještajem ljubavi, kako kaže jedna poezija. Opremi svoj dom namještajem ljubavi. Što više, onima koji ga primiše, podade moć da postanu djeca Božja. Braćo i sestre, konačno u Isusu Kristu ostvaruje se ono o čemu se i danas često govori. Poslije moderne, poslije postmoderne, a što osjećamo duboko usađeno u ljudskom srcu, o takozvanom transhumanizmu, to jest biti nad čovjek, biti vječan. Božja nas ljubav oslobađa od straha i poziva da joj se približimo i otvorimo u svojoj ljubavi. U Isusu Kristu ostvaruje se ono što osjećamo duboko usađeno u ljudskome srcu. O takozvanom transhumanizmu, to jest biti nad čovjek, biti vječan. Ta želja ne ostvaruje se današnjim i budućim tehničkim mogućnostima. Čovjek je veći od čovjeka, daleko nadilazi ovih 90-100 godina zemaljskog života. Ta želja ne ostvaruje se današnjim i budućim tehničkim mogućnostima, niti putem moći i samoproglašavanja božanstvom, što je pokušao ovdje car Dioklecijan i toliki kroz povijest. Ovu mogućnost daruje nam svemoguća Božja ljubav u otajstvu Božića. Biti nad čovjek, potpuno ostvarenje čovještva, darovano nam je i konačno ostvarano u Sinu. U mjeri uzrasta punine Kristove, u kristolikosti, tako da kažemo, nas, njegove braće i sestara. Koji je ovo divan projekt na um i sva sredstva trebalo bi uložiti u ostvarenje ovog jedinog spasonosnog nauma za čovjeka i ovaj naš svijet. Zato Sin Boži radi nas ljudi, radi našega spasenja, siđe s nebesa čovjekom posta, da bi nas uzvisio, pobožanstvenio. Bez njega, bez ovoga konačnog Božjeg govora u Betlehemskom djetetu, sve vrijedne tehničke mogućnosti našega futura, bez adventske božićne budućnosti, ostale bi zatvorene u prošlosti. Draga braćo i sestre, zahvalno, iskreno i skrušeno pođimo usred konačnom govoru u tjelovljenoj riječi Božjoj, spasitelju svijeta i čovjeka, Kristu Gospodinu. Približimo se Betlehemskom djetetu koje dolazi svojima. Povedimo i primimo ga u naše domove, obitelji i društvo, da nam Božić, Emanuel, Bog s nama, pomogne izaći iz okolnosti koronavirusa i još dugotrajnijeg virusa u našem narodu i društvu, virusa takozvane bijele kuge. Betlehemskom djetetu koje želi graditi svoj životni prostor među nama, njemu otvorimo srca i svoje životne prostore da svojom ljubavlju opremi i naše prostore
doma i domovine. Približimo se betlehemskom djetetu koje dolazi svojima. Neka Krist Gospodin uđe u naš život. Osobe su bogatstvo, a stvari su samo sredstvo. Čudesan i nezamjenjiv konačni Božji govor nama ljudima u Sinu. Za kraj je naglašeno, unesimo zajedno radost Božića i u novu 2022. godinu u naše domove i domovinu. Završila je još jedna zimska adventura u Trogiru, ali ovoga puta manifestacija nije razočarala. Pjevalo se i plesalo, ali guštalo uz tradicionalne delicije. S veseljem su gostovali različiti glazbeni izvođači. Trogirski adventski program posljednjih je godina prepoznatljiv kao jedan od najboljih u Srednjoj Dalmaciji koji privlači ne samo domaće, nego u velikom broju posjetitelja iz drugih gradova. Nastojali smo osmisliti program koji će omogućiti svim generacijama da nađu sadržaj za sebe poručuje iz turističke zajednice. Topla atmosfera i jedinstven ambijent u UNESCO-om zaštićene stare jezgre, raznoliki kvalitetan program, zaštiti su znak ovog događaja. Posljednjih mjesec dana Trogirska adventura se nametnula kao izvrsno događanje i manifestacija koja u blagdansko vrijeme privuče veliki broj posjetitelja kako iz Trogira, tako i iz okolnih općina i gradova, pa i ostalih posjetitelja. Specifičnost manifestacije vidjela se i na početku zimske adventure uz raznolik broj događaja za velike i male. Bilo je dječjih predstava, Sveti Nikola, Sveta Luce, mogu reći, pa čak ni vrijeme nas nije toliko dobro ni poslužilo, ali da su sve manifestacije stvarno bilo dobro posjećene. Evo, ja sam isto bio na nekoliko manifestacija, tu dođe cijeli grad, ali ima stvarno i dosta ljudi koji nisu iz Trogira, naši dragi susjedi, ljudi vjerojatno iz Kaštela i Splita, tako da je naša adventura je stvarno postala poznata. Evo, mogu isto i ja sad još jedan put potvrditi da to je jedna, možda čak i od najboljih adventura u Dalmaciji, malo. Nije baš skromno, ali tako dobijemo impresiju od ljudi iz raznih gradova. Svjesna situacija u kojoj se nalazimo, Trogir je nastojao ispoštovati upute koje su na snazi. Želja je ispunjena. Uživalo se u događaju koji je u prethodnim izdanjima donio prijeko potrebnu živost u grad tijekom zimskih mjeseci. Tu smo imali, na prvi dan je bila vana, stvarno je bilo dobro posjećeno. Imali smo Amela Ćurića, Klapu Iskon i razne bendove, dječje predstave, stvarno je bilo dobro posjećeno. Evo, tu smo imali dvije priredbe naših vrtića, pa vole doći to pogledati roditelji i babe dide, tako da stvarno za svakoga ima ponešto i mislimo da imamo baš jedan raznoliki program i da ljudi mogu živjeti. Zadovoljstvo je bilo veliko što se nakon godine pauze mogao ponovno organizirati zimski festival u snage grada Trogira i turističke zajednice grada Trogira. Mi smo započeli s adventurom našom Trogiru 2017. Evo, nažalost, prošle godine nismo imali, tako da su ljudi stvarno bili razočarani, normalno ne našom krivom, nego znamo svi da je bila pandemija koronavirusa. A evo, stvarno ljudi svako jutro kad te vide, kad prošetaš kroz grad, baš se to vesele, jer to je baš jedan značajan period, evo i mjesec dana, pa mogu reći da ljudi malo i zaborave na svoje probleme, duđu tu, opuste se i zabave se, tako da mislim ovo je jedan baš hvale vrijedan projekt za grad Trogir. Došao je i taj 6. siječnja, kraj Trogirske zimske adventure, no nećemo brzo zaboraviti šušur u centru grada sretnog trenutka. Glazbena diva Vana bila je odličan izbor za otvorenje zimske manifestacije. Treba dati sve od sebe na pozornice, ali i van pozornice. Nešto moramo i naučiti u ovim vremenima, priznala je popularna pjevačica. Ja nekako vjerujem da je najbitnije u ovim trenucima čak i ponuditi i bolje od sebe nego što bi se to čovjek napeo u nekim drugim vremenima. Nekako imam osjećaj da smo dužni biti još bolji nego što bi mogli biti, još promišljenije se predstaviti i još se više potruditi. Ne znam, jer kad se jednom budemo, a jednom se budemo osvrtali na ovo vrijeme, onda pjesme koje su nastale u ovo doba neće biti, to su pjesme iz doba korone, nego će biti ili dobre pjesme ili loše pjesme. Tako da treba biti oprezan, evo ja to pokušavam. A evo, kreativnost je tako, to se ne da zaustaviti. Mislim, ja vam pijam dosta dugo, pa si ja pamtim i još gora vremena od ovih. Tako da, iako govorimo o doba Domovinskog rata, tad nije bilo, nažalost, ovakvih podjela kakvih je danas među ljudima. Ono, ljudi se bez veze razdjeljuju oko načelnih nekih stvari, ali evo, tako je kako je, preživit ćemo. Vana je otvorila manifestaciju, ali i drugi su izvođači zagrijali atmosferu na gradskom trgu. Klapa Iskon, Domenika Magazin pa i Santi Cenov, kao gost iznenađenja koji nam je odmah na dolasku priznao. Lijepo je vratiti se u ovaj grad.
Pa ovdje smo bili već za advent, naravno prošle godine se ništa nije događalo i ja sam sretan da smo, eto, bar privid neke normale. Korona borba i dalje traje. No, naprijed idemo svakako mudri i iskusni, bar se nadamo. Joj, teško, nama glazbenicima je to jako teško bilo, jer smo mi navikli, mislim, ta interakcija između ljudi, između publike i mene, promoviranje novih pjesama, koncertno, naravno, to nam je sve bilo malo dvije godine, onako, tako da smo svi malo, ne znam kako se to, tu kaže, zbacani se kaže kod nas, onako, ne znamo gdje smo. Novu godinu Trogirani su dočekali dva puta u dnevnom terminu od 11 sati uz Trogirske kante, dok je navečer nastupao super cover band, Riječki band, već dobro poznati i omiljen publici u Radovanovu gradu. Nužno je naglasiti da su se odlično zabavili i oni najmlađi. Jutarnji sati rezervirani su bili za zabavu, za najmlađe, pa je djecu razveselio klaun Šarenko, doček Svetog Nikole, doček Svete Lucije. U sklopu adventure u Muzeju grada Trogira održala se i izložba u povodu Međunarodnog dana osoba s invaliditetom. Na glavnom Trogirskom trgu bile su postavljene 4 ugostiteljske kućice. Trogir je zasijao u pravom božićnom ruhu. Atmosfera je bila odlična, kao i proteklih godina. Opravdao se status jednog od najboljih adventskih festivala na ovom dijelu Jadrana. Pevex te poziva u 26 prodajnih centara gdje možeš kupovati do 36 rata bez kamate i naknade. Iskoristi dodatne pogodnosti uz karticu Pevex kluba vjernosti. Jer tako lako je uštedjeti. Pevex. Renomirani proizvođač medicinskih pomagala ima hit proizvod na našem tržištu, a to je zaštitna maska za lice. Maska ne propušta vodu. Može se u kontinuitetu nositi čak do 6 mjeseci. Maska je posebno dizajnirana s bočnim rupicama za cirkulaciju zraka koje su zaštićene pregibima od vanjskih utjecaja. Svaku večer dovoljno ju je očistiti dezinfekcijskim sredstvom. Za potpunu zaštitu preporučujemo upotrebu zaštitne maske za lice uz korištenje DOTS dezinfekcijskog gela koji je prisutan na tržištu u više boja. Gel u sebi sadrži i važne vitamine A, D i E, a idealan je i za nanošenje i dezinfekciju ne samo ruku, već i područja oko nosa i usta. Vrhunska i nadasve udobna maska za lice Dr. Luigi dostupna je isključivo u ljekarnama. Dr. Luigi, vaš najbolji prijatelj obiteljskog zdravlja. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i slično, može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je Jones za amortizaciju venskog stresa, koji sprječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Antibakterijski hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Gospođo Kalilić, dobar vam dan. Evo, nova emisija, prva u novoj godini 2022. Koje ste nam to lipe riči pripremile za ovo prvo novogodišnje izdanje? Eto, jesmo u novoj 2022. Sve neke dvojke, ali ja se nadam da će biti puno bolja od ove prethodne. I eto, drago mi je da opet mogu biti u ovoj emisiji, u ovom studiju i pozdravljam sve gledatelje televizije Jadran. Za danas opet neke lipe riči, ali tako možda više vezano uz ovu situaciju, pa bi onda ja mogla reći ovu rič što najmanje upotrebljavamo, a to je rič ča.
baš ča, ta dva slova, dva glasa. Mm-hmm. Ča je, je, što bi značilo, što jest, jest. Jel? I ča mož, ča možeš, ča moreš, ča mož, ča moremo, u smislu što možemo. Znači, ne možemo ništa. Ne možemo ništa. Situacija je takva kakva je. Ovo ja mislim na pandemiju, zato to. A da kažemo pandemija, ajde ča, pa ajde ča. Pandemija. E, možemo ovako reći. Ča daje, to boje. Mm-hmm. To se razumi. Što dalje, to boje. Shvatili smo. Evo, ja s guštom izgovorim baš ovo ča, jer čak govorimo neke riči, dosta ih nabrojimo, a najmanje baš rećemo tuča. Eto ga, tako. Dakle, korona, ča daje to boje. Tako će biti, to je naša želja. Neka nam ča ostane, a neka korona ide ča. Ne korona ide. Nedavno sam doživjela jedno ovako ugodno iznenađenje na jednoj od naših televizija. U jednoj emisiji jedan sudionik je morao ranije napustiti studio i na izlasku se okrenio prema svojim kolegama, kumpanjima, možemo reći, ali kumpanjima, tako, oni su kao neko društvance, društvo bili, kolege, i reka, skužajte, ali mora niča. I meni je to bilo ovako baš ono jedno ugodno iznenađenje. To je dokaz da naša čakavica ipak neće, ona ne umire i neće ona umriti. Ona možda malo ovako je, malo je slabije, možda je na nju korona djelovala. Ali, eto, mlad čovjek, mislim da je jedva tek završio ovaj studij, dakle, mlad čovjek upotrebljava jednu čisto našu čakavsku riječ, skužajte, u smislu isprike. Kao ono, ispričavam se što moram ranije napustiti. Vjerojatno on to koristi u svom, naravno, svakodnevnom govoru, kad je već tako se i na televiziji odlučio. Vjerojatno on je bio gost na televiziji, dakle neko ono, je li, nije iz tog miljeja. Ali eto, interesantno, mlad čovjek. I ta riječ, skužajte, to je isto ono, skužaj, neko će te skužaj, oprosti. Dakle, u smislu isprike. Imenica je skuža, od toga skuža, kao isprika, izgovor. I uz tu riječ skuža, naši ljudi ovako rado vezuju neka značenja ili neke izreke. I onda idemo, uz to imamo skužu vezano, svaka skuža nađe muža. Ovo nađe, mi možemo po starijoj čakavici reći najde, baš nisu volili dž. Uh-huh. Osim kad bi rekli da je neko dželoz ili nešto, džardini, to vrlo malo riječi sa dž je bilo. Tako da bi stariji čakavci rekli najde, ali eto, svaka skuža nađe muža. To znači, to nema veze s nikakvim vjenčanjima. Neko bi pomislio možda malo ne, već o vjenčanjima. Ne, to i tekad sama pomislila na to. Ne, nema veze s tim. Neko udavanje, neka udavanje. Nije. Nego da svaka isprika nađe opravdanje. A isto tako i malo kad pomislite, onako i drugo značenje ima isto blisko, da kad se, svaka isprika će naići na odobravanje. Dakle, kad se neko ispriča, onda ljudima je drago da čuju da im se neko uvijek ispriča. Uvijek je drago, da. Eto, tako, to su te riječi vezane uz to. A za osobu koja se eto, na takav način ono, jel, ispričala, može se reći da čovjek, taj čovjek, jeli, u sebi ima rišpeta, dakle poštovanja. On rišpeta ili poštuje te svoje kolege koji su bili s njim, jeli, kumpanji, kako ćemo tako nekako bismo mogli reći, to je čisti italijanizam, ali eto tako, opet možemo reći i tu riječ.
i onih rišpeta i to je rišpet prema nekome poštovanje. A je li ima neko da se ispričava, ali da ne rišpetaje druge? Ima li naziv možda takav za nekoga? Je, ovo ima puno grubih naziva, zato ćemo jednu posebnu emisiju. Ali danas počet ćemo, eto, budući da je nova godina i tako, sve ćemo lipo, sve ćemo fanu. Može, sve je uvijek u celofanu. Ovaj čovjek je, dakle, fin, uljudan i onda se za njega može reći da je edukan. To bi značilo da je obrazovan, ali u ovome smislu i odgojen, fino odgojen, jer obrazovanje je i odgoj na kraju. Ne, nije samo školovanje u tom smislu. A može se još reći da je i čovjek od kreance. Kreanca znači isto uljudnost, ono fino ponašanje, pristojnost. I onda se, evo, za jednoga recimo, ono malo blaži izraz, ko ne bi bio tako pristojan pa se ispriča, za njega bi rekla, a ovi ti je brez kreance. Ovo brez, to je ono, jel, u čakavici što... Bez, jel, može se reći prez, ali kako je lakše izgovoriti, brez krejance. Isto tako, ovo krejanca se dosta upotrebljava, još uvijek, ovako zna se reći ljudi, a on ti je brez krejance, ili neko je pun krejance. Nema pridjeva. Da. Nije neko krejatija, ne bi išlo to, nego čovjek ili žena okrejanc. Isto tako, može se reći jedan još stariji izraz, da je taj čovjek galanat. Galant, ja bih to rekao galantan od obi, galant. Ja to spojim, ali to veze. Je, to više ovako vuče malo na francuski, ali ovo galanat ili galantast. Mm-hmm. To opet znači isto. Da je fin, da je cijelo vrijeme, vidite, govorimo o muškim, kada su samo muški fini. A danas ste znali da sam ja ovdje, pa eto. Eto. To su sve izrazi za muške, a za žene ćemo isto posebne neke izraze u drugoj nekoj emisiji. Ali ovo, eto, baš zbog toga što smo počeli tako kako se taj mladi čovjek ispričao, skužajte pa to, pa sad idemo sve tim redom. I dakle, ovo galantas, neko je isto tako kao ono galantas, fin, uljudan. Dakle, sve te riječi. Uz ovo, koji put neko poveže i riječ gentil, to bi ka, isto ovako značilo kao ono profinja, više u tome. Mm-hmm. A uz to onda vežu da je i gentiluomo, ovo u se malo slabije čuje, to je čisto iz talijanskoma. Iz talijanskog jezika je gentiluomo, ali naši malo progutaju, gentiluomo, pa onda gentiluomo. Ali to gentiluomo, on je isto fin, uljudan i čovjek je pristojan, ali se često odnosi na muškarca koji je kavalir ujedno. Kavalir i gentleman. E sad, imamo tri riječi. Gentiluomo, kavalir, gentleman. Sve znači jedno. I što vam to kazuje? Ova jedna je talijanska, više ova kavalir isto je tako, ti romanski jezici, španjolski, francuski. I imamo onda gentleman, jeli, kao kraj, ovaj nadmoćni engleski. Dakle, sve tri strane riječi. A mi smo odabrali onu, jeli, u čakavici koja nam je ovako malo najbliža, ali su, kaže se ovdje i kavalir isto, neko je kavalir. I onda je interesantno to, zapravo kao jedan zaključak, da naša čakavica, koja kao ono, jeli, ovi pesimisti smatraju da nestaje i da je ona tam tako nekako u nekim zbijena u neke tamo kantune gdje se ne čuje i da. Da je, a zapravo je sasvim suprotno, kad ovako malo razmislimo logički, da je ona
u međunarodnom govoru. I da su ovo sve međunarodne riječi. I kad mi kažemo tako jednu riječ, evo konkretno kao neko je galantast, gentilast, gentiluomo, da smo rekli nešto što je svugdje u svijetu poznato i što je u svim međunarodnim jezicima slično. Eto ga, to je dokaz da kad se hoće da se i kad se upotrebljavaju takve riječi, da na taj način jezik živi, razvija se i mislim da je i bolje da neke riječi iz dijalekta sve više upotrebljavamo, ako one dodaju neku određenu boju našem govoru i ton, ili timbar, kao neki pečat. Zapravo ona se koristi u nekim tim posebnim decentnim situacijama iz jednog zanimljivog kruga čak ljudi, govornika. Pa je, mislim da kad u jednom, pa čak i znanstvenom govoru, ne samo ovako nešto laganije, kad se može reći neka riječ koja možda pobliže nešto ili približava ljudima nešto je li malo drukčije, da se isto može upotrebiti, a posebno, ne znam, u razgovoru kad čovjek želi nešto približiti publici na jedan topli način, srdačnije, nešto što će kod njega izući i nekakve osjećaje, možda nostalgiju i tako, onda ubaciti neku riječ. To je moj nekako savjet za svakoga na taj način čakavica i živi. I onda smo svi onako možda malo i bogatiji, dijalekt nas obogaćuje, i kontenti, što bi značilo zadovoljni. A recite mi, je li vama teško nekad doći do tih značenja riječi? S obzirom da neke riječi su se i davno koristile, možda se ih vi u djetinjstvu, godine idu, zaboravi se, ili ipak to još uvijek radite onako odlično kao što ovdje izgleda? Čujte, ja sam dosta te riječi skupljala na jedan način što sam ih u određenim trenucima u životu, kad mi je to bilo ako nešto posebno, onda sam ih zapisivala. Pa mi je to imalo jedno značenje da sam uspoređivala možda s nekim drugim stranim jezicima ili su mi jezici općenito dragi. A s druge strane, kad sam živjela, eto, dalje od svog rodnog kraja, onda ta nostalgija utječe na to da ono pokušavate sebi dovući sliku svog rodnog kraja. Konkretno meni je bilo bitno, jeli, da ja ono, ako razmišljam o nekim riječima u Čakavici, tu sam dovukla i svoje more i da koristite Dalmaciju. Taj svoj govor zapravo, što danas ljudi negdje odu pa se odmah ono postaju pomodni, odmah pričaju, Zagrepčani dođu u Split, pa nakon godinu, dvije su veći Dalmatinci. Pa nije to tako. Moraš znati odakle si. I to bi bilo lijepo da ljudi, svatko da njeguje to. A posebno je to bitno radi podmlatka, radi naših mladih, jer ja sam primijetila u druženju s djecom da oni vole te, njima je to nešto novo. To im dođe mnogima kao novi jezik. A neki se onda prisjete, a vidiš to moja baka ili teta ili... ali ne mora se čak ni raditi o godinama. Evo, zato sam rekla ovaj primjer ovog mladog čovjeka koji je tako, eto, neka sad cijela Hrvatska čuje kako mu rekao skužajte. Mislim, to je bilo i za usudit se. On je i hrabar. Spomenuli ste te mlade, tu djecu nema, bez njih se to neće održati. Trebamo li mi to nekako onda i u školu uključivati već sad i da oni tu imaju stalno neki kontakt s tim riječima, jer će nam naša Čakavica će otići ako mladi ne budu živjeli s njom? Ja mislim da neće, jer ne može tek tako se izgubiti. To god postoje ljudi, a osim toga, neke te riječi su toliko umrežene, znate, s nekim pojmovima, toliko su povezane, evo, ko što sam spomenula, i s nekim drugim stranim jezicima. Tako da, neće, ja sam optimist od početka, kad se poče, tako ovih zadnjih godina, kad se počelo govoriti kako se gubi, ne,
Ti sami ljudi koji to govore, oni su oni koji bi mogli malo više pridoniti. Najprije prestati to govoriti i upotrebljavati što više ovako riječi. Evo, taj primjer toga, neka skužaju, recimo neka skužaju, ali trebali bi prestati govoriti. Trebali bi prestati govoriti, eto to, da čakavica umire i to ne umire. Na nama je sve i eto zato ova emisija, ja sudjelujem stvarno s punim srcem i dragom je i s veseljem. I recimo ovo je jedan, ja znam da mnoge učiteljice, čak i ovih nižih razreda, da gledaju vaše emisije, tako će gledati i ovu i one će prenijeti djeci po koju riječ. Ja isto doživim da mi koji put reći, ona riječ nisam čuo, a viš moram to djeci reći. A eto, neka uđe od nas, gospođo Kalilić, skužajte, moram vas prekinuti, pri kraju smo samom. Nadamo se svojim optimizmom da će naravno taj ča ostati i ostaće, nema on di ići od nas. Ja vas pozdravljam, drago mi da ste bili gošća i naravno pratimo vas i dalje ovdje u našem studiju. Hvala vama. Poštovani gledatelji, toliko od nas u današnjoj Dalmaciji moga oka. Do sljedeće emisije, lijep pozdrav!